Trenutno, na parkiralištima rabljenih automobila stoje SUV-ovi, koje prodavači ne mogu ni pokloniti, a svi mehaničari koje poznajem ih tiho kupuju za svoje obitelji. I ne pretjerujem. Govorimo o SUV-ovima koji bez problema prelaze 400.000 km samo s osnovnim ulje, kočnice i gume. Nakon više od 20 godina gledajući kako ljudi griješe s modnim autima, ovo ti mogu reći jasno i glasno. Ovih 10 SUV-ova su skriveni rudnici zlata. Nisu jeftini jer su loši. I jeftini su jer nitko o njima ne priča. I ostani do kraja, jer broj 1 je moja tajna preporuka već 5 godina. Stavio sam više od tuceta ljudi u taj model i nitko se nije vratio s prigovorima ili velikim popravcima. Ako tražiš rabljeni SUV i ne želiš pogriješiti, ovaj video će ti uštedjeti $1000. Ali prije nego što počnemo, pretplati se na kanal i aktiviraj zvonce da ne propustiš više ovakvih sadržaja koji ti pomažu pametno kupovati. Sad krećemo. 10. mjesto Subaru Forester. Ovo je onaj koji ljudi preskaču jer misle da svi Subaru imaju probleme s motorom. Laž. Forester koristi 2,5 litarski atmosferski motor, neproblematični turbo koji je mučio druge modele. Prije 2 mjeseca klijent je tražio nešto pouzdano za kćer studenticu koja će voziti zimi. Proračun $12.000. Pokazao sam mu Forester 2015 s 90.000 km za 10.500. Rekao je da više voli CR-V jer je čuo da je pouzdaniji. Dakle, objasnio sam mu da bi CR-V u tom cjenovnom rangu imao najmanje 120.000 km. Kupio ga je. 3 mjeseca kasnije mi je pisao: nula problema, odličan na snijegu. Forester ima simetrični pogon na sva 4 kotača kao standard. Nije opcionalan kao kod konkurenata. To znači bolju upravljivost na kiši i snijegu bez dodatne naplate za AVD paket. Motor 2,5 je neuništiv s osnovnim održavanjem na vrijeme. Danas se Forester 2015. do 2017. će s manje od 100.000 km može nabaviti između $9.000 i $13.000, ovisno o tržištu. Jedina poznata slaba točka je CVT, kontinuirano varijabilni mijenjač. Ali ako nađeš jedan s poviješću zamjene tekućine svakih 60.000 km, taj CVT lako traje 250.000 km bez problema. Izbjegavaj modele 2013. do 2014. zbog dokumentiranih problema s potrošnjom ulja. Od 2015. nadalje to je potpuno ispravljeno. 9. mjesto Honda Pilot. Ta Pilot dijeli platformu i komponente sa Acura MDX-om, ali bez premium cijene luksuzne marke. Prošle godine savjetovao sam 5-članu obitelj kojoj je trebao prostor za 3 djece i prtljagu. Njihov prvi izbor bio je Chevy Traverse 2016. za $14.000 sa 110.000 km. Pokazao sam im Pilot 2014. s 85.000 za $13.000. Isti unutarnji prostor, bolja dokazana pouzdanost, Honda motor testiran godinama. Kupili su ga. 11 mjeseci kasnije, a ukupni trošak održavanja $300 za ulje i osnovne kočnice. Pilot druge generacije od 2009. do 2015. koristi V6 3,5 litarski. To je isti blok koji Honda koristi u Odiseju, Accord V6 i Ridailinu. Dijelovi jeftini i dostupni u svakom gradu. Mjenjač s 5 brzina je jednostavan i robustan. Ništa od 8, 9 ili 10 brzina kompliciranih koje kvare. 5 brzina testiranih godinama. Danas se Pilot od 2013. do 2015. že s manje od 120.000 km kreće između $11.000 i $16.000. Ako trebaš prava 8 sjedala, ne 7 stisnutih kao kod mnogih konkurenata, Pilot je tvoj odgovor. Provjeri 2 stvari prije kupnje. VT M4 sustav pogona na sva 4. Pobrini se da ne proizvodi čudne zvukove pri okretanju na parkiralištima. I provjeri da stražnji kočni sustav nije zarđao ako živiš u području sa snijegom i solju na cestama. 8. mjesto Nissan Xterra.
Ovo je onaj za koji mi najviše zahvaljuju nakon kupnje jer im nitko nije spomenuo. Xtera je ukinuta 2015. i to ju je učinilo nevidljivom za mnoge moderne kupce. Ali oni koji znaju je aktivno traže. Prije 6 mjeseci došao je klijent koji je htio nešto za kampiranje i vuču male kamp prikolice. Proračun $15,000. Pokazao mi je Jeep Wrangler 2013 sa 140.000 km za $18,000. Rekao sam mu brutalnu istinu. Platit ćeš previše za poznato ime, ali onda trošiti na skupe popravke. Pokazao sam mu Xteru 2014. sa 70.000 km za $14,000. Pravi kamionski šasija, testirani V6 motor, stvarna vučna sposobnost bez problema. Kupila ga je. 7 mjeseci kasnije već ga je 3 put vodila na kampiranje, vuče prikolicu bez napora, 0 mehaničkih kvarova. Xtera koristi V6 4,0 litarski, isti koji su koristile Frontier i Titan u ranijim verzijama. To je jednostavan motor bez nepotrebnih elektroničkih komplikacija. Automatski mijenjač s 5 brzina, ništa sofisticirano ni eksperimentalno, zato traje tako dugo. Danas se Xtera od 2011. do 2015. s manje od 100.000 km može nabaviti između $12,000 i $18,000. Ono što Xteru čini posebnom je pravi šazija. Nije unibody kao većina modernih SUV-ova. To je body on frame, izgrađena na istom šasiji kao Frontier. To znači da podnosi stvarno grubu upotrebu izvan ceste. 7. mjesto Hyundai Santa Fe. Ovo je onaj u koji svi sumnjaju dok ne vide stvarne brojke pouzdanosti. Ljudi još uvijek misle da je Hyundai sinonim za nepouzdano i jeftino. To je bilo apsolutno istina prije 20 godina, ali ne danas. Prije 3 mjeseca klijent je tražio obiteljski SUV s dobrim prostorom. Proračun $18,000. Htio je Toyota Highlander, jer je čuo da je najpouzdaniji. Pokazao sam mu da Highlander u tom cjenovnom rangu ima više od 150.000 km i nagomilane troškove popravaka. I pokazao sam mu Santa Fe 2017 sa 60.000 km za $16,500. V6 motor, pogon na sva 4, prenosiva garancija koja je još imala nekoliko godina. Oklijevao je cijeli tjedan jer ga je ime Hyundai plašilo. Na kraju ga je kupio. 4 mjeseca kasnije, 0 problema, obitelj potpuno oduševljena. Santa Fe 3. generacije od 2013. do 2018. koristi 2 glavna motora. 4-cilindarski 2,4 litarski i V6 3,3 litarski. Oba su pouzdana prema stvarnim podacima. Ali V6 ima bolji dugoročni zapis o trajnosti. Mijenjač sa 6 brzina je robustan i dobro izgrađen. Danas se Santa Fe od 2015. do 2018. s manje od 80.000 km kreće između $14,000 i $20,000, ovisno o opremi. Evo tajne koju malo kupaca zna. Hyundai nudi 10-godišnju ili 100.000 milja garanciju na motor i mijenjač za originalni vozilo. I u mnogim slučajevima ta garancija je prenosiva na drugog vlasnika ako se ispune određeni uvjeti. To znači besplatnu zaštitu koja jednostavno ne postoji kod drugih japanskih ili europskih marki. Izbjegava i posebno 2,0 litarski turbomotor u nekim modelima zbog dokumentiranih problema s potrošnjom ulja. Traži 2,4 atmosferski ili V6. 6. mjesto Lexus GX 460. Ovdje počinje područje gdje se ljudi potpuno zbune. Vide Lexus logo i automatski misle da je skup za održavanje kao svaka luksuzna marka. Ali GX je u osnovi Toyota 4Runner s boljim kožnim interijerom i više opreme. A prije 8 mjeseci savjetovao sam uspješnog doktora koji je htio rabljeni Range Rover Sport jer mu se sviđao premium imidž. Proračun $35,000. Objasnio sam mu sa stvarnim brojkama
da će taj Range Rover koštati $5.000 godišnje samo za osnovnu preventivno održavanje. Bez računanja neizbježnih popravaka koji dolaze s Range Roverima nakon 80.000 km. Pokazao sam mu Lexus GX 460 2014. s 90.000 km za $32.000. Za Toyota V8 motor testiran desetljećima, neuništivi 4 runner šasija, Lexus luksuzni interijer. U početku se opirao jer je htio status Range Rovera. 2 tjedna kasnije vratio se nakon istraživanja. Kupio ga je. Godinu dana kasnije ukupni trošak održavanja $900. GX koristi V8 4,6 litarski motor koji Toyota proizvodi od 2000 u različitim modelima. Praktički neuništiv s osnovnim održavanjem na vrijeme. Mjenjač sa 6 brzina je isti kao kod 4 runnera. Danas se GX 460 2013. do 2018. I s manje od 100.000 km može nabaviti između $28.000 i $42.000. Da, skuplji je od ostalih opcija na listi. Ali ako ga usporediš izravno s BMW X5, Mercedes GLE ili Range Roverom iz iste godine i kilometraže, GX košta doslovno polovicu u godišnjem održavanju. Jedini poznati problem GX-a je potrošnja goriva koja nije nimalo efikasna. Očekuje između 8 do 10 km po litri u gradu. Ali taj robustni V8 će trajati 500.000 km bez veće obnove ako ga čuvaš. 5. mjesto, Subaru Outback. Tehnički je to podignuti karavan, ali Subaru ga reklamira i prodaje kao SUV. I evo ironije. Pouzdaniji je od mnogih pravih SUV-ova na tržištu. Prošli mjesec došao je par umirovljenika u moj ured. Htjeli su nešto udobno za putovanja po zemlji, s dobrim prostorom za prtljagu i sigurno na cesti. Proračun $20.000. Pokazali su mi Volvo XC90 2014. I sa 120 km za $21.000. Rekao sam im brutalnu istinu bez filtera. Taj Volvo je skupa tempirana bomba. Turbomotor ima dobro dokumentirane probleme na forumima. Mjenjač često otkazuje nakon 100.000 km. Pokazao sam im Outback 2018. sa 50.000 km za točno $20.000. Standardni Subaru pogon na sva 4 četverocilindarski atmosferski motor bez kompliciranih turbina, ogroman prostor za kovčege. A isprobali su ga tijekom dugog vikenda. Kupili su ga u ponedjeljak. 9 mjeseci kasnije putovali su više od 6.000 km po različitim državama bez jednog mehaničkog problema. Outback 5. generacije od 2015. do 2019. koristi 2,5 litarski bokser motor horizontalno suprotstavljen. To je isti motor kao u Foresteru, ali na dužoj platformi i s manjom visinom. Bolja aerodinamika, bolja potrošnja goriva na cesti. Danas se Outback od 2016. do 2019. Kije s manje od 70.000 km kreće između $18.000 i $25.000. Evo što nitko ne kaže, a mijenja sve. Outback ima više korisnog teretnog prostora od Honda CR-V ili Toyota RAV4. Ali kako ga tehnički ne zovu SUV-om u službenim specifikacijama, mnogi kupci ga potpuno preskaču u pretragama. Pažljivo provjeri CVT ako kupuješ rabljeni. Pobrini se da je tekućina mjenjača mijenjana religiozno svakih 60.000 km. S potpunom dokumentiranom poviješću održavanja, taj CVT je prilično pouzdan dugoročno. 4. mjesto, Honda CR-V. CR-V ima reputaciju pouzdanog, ali ljudi ne shvaćaju koliko je stvarno pouzdan dok ga ne usporede s konkurencijom. Prije 4 mjeseca klijent je htio Volkswagen Tiguan 2017. Provjerio sam povijest. Mjenjač zamijenjen na 60.000. Pokazao sam mu CR-V 2017. sa 70.000 za 17.000. Objasnio sam. Taj Tiguan će te koštati 3.000 u 2 godine. Pa CR već će koštati 500. 5 mjeseci kasnije mi je pisao: najbolja odluka koju je mogao donijeti.
CR-V 5. generacije koristi turbomotor 1.5 u baznim verzijama i 2.0 turbo u opremljenima. 1.5 je imao probleme sa razređivanjem ulja koje je Honda popravila ažuriranjem softvera. Danas se CR-V 2018. do 2020. s manje od 60.000 može nabaviti između 19.000 i 26.000. CVT mjenjač CR-V a je jedan od najpouzdanijih na tržištu. Ako je model 17 ili 18, te provjeri je li ažuriranje softvera provedeno. Treće mjesto, Mazda CX-5. Ovo je onaj koji mehaničari vole vidjeti na cesti, ne zato što često dolazi u radionicu, već zato što kad dođe, sve je jednostavno i jeftino. Prošle godine imao sam klijenta koji je došao uvjeren da kupi BMW X3 model 2015. sa 120.000 km. Koncesionar je tražio $16.000. Provjerio sam povijest i rekao mu bez oklijevanja: spremaš se platiti 16.000 za SUV koji će tražiti 5.000 u popravcima u 18 mjeseci. Pitao me što bih ja kupio umjesto njega. Pokazao sam mu Mazda CX-5 2016 sa 72.000 za $11.000. Slična snaga, bolja pouzdanost i 5.000 manje. Kupio ga je taj dan. 14 mjeseci kasnije potrošio je $100, jedan filtar zraka i 2 zamjene ulja. To je Mazda CX-5 prve generacije. Ovaj SUV Daden je izgrađen na Mazda Skyactiv platformi, arhitekturi osmišljenoj za strukturnu čvrstoću, manju težinu, bolju efikasnost i manji mehanički stres na komponentama. Motori 2.0 i 2.5 atmosferski su dizajnirani da nakupljaju kilometre bez kažnjavanja vlasnika. Ništa od krhkih turbina, ništa od lanaca koji su nemogući za pristup. Danas se CX-5 2016. s manje od 80.000 kreće između $11.000 i $15.000. Ali usporedi ga s BMW X3 iz iste godine koji košta između 18.000 i 23.000. Ako CX-5 treba lanac razvoda, što je rijetko, cijena je oko $1.200. U BMW-u ne padaš ispod 2.500. Mazda se vozi bolje nego što mnogi očekuju kad ga vide. Precizno upravljanje, stabilan šasija, čvrst osjećaj. Ne osjeća se kao jeftini SUV. Daje premium iskustvo bez premium računa. Daje pouzdanost bez pretjeranog marketinga. Drugo mjesto, Toyota 4 Runner. Ovo je SUV koji mehaničari kupuju za sebe i to već sve kaže. Ima jedan od najnižih troškova popravaka od bilo kojeg SUV-a na cesti. Ne zato što je krhak, već zato što gotovo nikad ne otkazuje u normalnoj upotrebi. Svaki put kad 4 Runner uđe u radionicu, razočaramo se jer nema ništa loše. Zamjene ulja, kočni pločice, gume. Kraj priče. Prošli mjesec došao je 4 Runner 2012 sa 170.000 km. Jedan vlasnik koji ga je kupio novog došao je pitati kakav veliki održavanje dolazi. Mehaničar ga je pregledao potpuno. Ovjes, kočnice, šasija, mjenjač. Znaš što je našao? Ništa. Originalne svjećice još su imale vijek trajanja. Mjenjač je bio savršen. Rekao mu je da se vrati za 30.000 km. 4 Runner je pametna kupnja iz jednostavnog razloga. Toyota ga je namjerno držala jednostavnim. Pravi 4x4 s pravim šasijem, bez čudnih eksperimenata. V6 motor 4.0 litarski je jedan od najpouzdanijih koje je Toyota ikad napravila u povijesti. I ljudi vide veličinu motora i bježe zbog potrošnje, ali ne shvaćaju da ta potrošnja štedi tisuće na popravcima dugoročno. Taj blok je u kontinuiranoj proizvodnji više od 20 godina. To znači jeftine, obilne dijelove i mehaničare koji ga poznaju napamet. Danas se 4 Runner od 2012. do 2015. sa 160.000 kreće između 18.000 i $23.000. Najskuplji popravak koji smo vidjeli, kanister aktivnog ugljena. Kad otkaže, pali check engine. Ukupni trošak $700. To u drugim premium SUV-ovima je samo početni dijagnoza. Ako ćeš isprobati rabljeni, pregledaj šasiju pažljivo ispod.
Ako je savijen ili jako zaarđao, vlasnik je bio nepažljiv. Odvedi ga na makadam i koči nekoliko puta. Ako osjetiš vibracije, prednji rotori su istrošeni. Korisna informacija za pregovaranje cijene. Nećeš naći bolji omjer kvalitete i cijene u srednjem SUV-u s pravim pogonom, šasijem s ljestvama i pouzdanošću dokazanom desetljećima. Prvo mjesto Acura RDX. I evo SUV-a koji osobno najviše preporučujem ljudima kad me pitaju što kupiti. Gotovo svi se opiru u početku dok ga ne voze i vide brojke. Ima znak koji plaši dva potpuno različita tipa kupaca. One s malim proračunom jer misle da je skup za održavanje i one luksuzne jer misle da nije pravi premium. Ta zbunjenost tržišta je upravo razlog zašto možeš dobiti Honda pouzdanost s pravim kožnim sjedalima za $20.000. Ovo je Acura RDX SUV koji koncesionari ne uspijevaju brzo prodati. Dok mehaničari koji razumiju ih tiho kupuju za obitelji. Acura RDX 2020 došla je u radionicu na pregled prije kupnje. Besprijekorno stanje, cijena 21.500. Mehaničar ga je pregledao potpuno 2 sata i rekao nešto rijetko. Kupi ga, nema ništa čudno ovdje. Zainteresirani je bio uvjeren da nešto mora biti krivo. Rekao sam mu istinu bez filtera. Nije loš automobil. To je marka podcijenjena zbog neznanja tržišta. Njemu je bilo važno da je izgrađen na Honda inženjeringu i da traje 500.000 kilometara. Treća generacija RDX-A od 2019. nadalje koristi turbomotor od 2 litra s 272 konjska snaga. Ali važno nije snaga, već s čim je taj motor povezan. Ovaj RDX koristi automatski mjenjač s 10 brzina razvijen od Honde. Neproblematični ZF s 9 brzina koji je uništio reputaciju starih Acura. Ova kutija s 10 brzina je izuzetno robustna. Osim toga, RDX dijeli platformu s Honda Pilotom, Odyssejem i Ridgelineom. To znači da kad se nešto istroši ne plaćaš Lexus ili BMW cijene. Plaćaš Honda cijene s Acura znakom. Prosječni godišnji trošak popravka kreće se oko $550 prema stvarnim podacima. To zvuči visoko dok ga ne usporediš s prosjekom premium SUV-ova koji je blizu 1200 godišnje. Štediš 650 godišnje u usporedbi s BMW X3 ili Mercedes GLC. A vjerojatnost velikog popravka u RDX-u je 6% kad je prosjek segmenta 12%. Sad dio koji bi te trebao naljutiti kao pametnog kupca. RDX 2020. je deprecirao oko 34% u 3 godine. $11.000 isparilo, ne zbog mehaničkih kvarova, već zbog percepcije marke. U međuvremenu ekvivalentni Lexus bolje drži vrijednost na preprodaji iako košta više za popravke. Ne plaćaš bolji automobil s Lexusom. Plaćaš reputaciju preprodaje i to je važno samo ako planiraš prodati. 2 kristalno jasne upozorenja prije kupnje. Prvo, izbjegavaj apsolutno bilo koji RDX prije 2019. To je stara generacija s problematičnim mjenjačem. Drugo, na testanoj vožnji provjeri sviđa li ti se infotainment sustav. Mnogima se ne sviđa, ali ne utječe na mehaničku pouzdanost. Zapravo, ta kritika je dio razloga zašto su cijene pale. Pa je moj profesionalni savjet koji vrijedi zlata. Honda koncesionari mogu obaviti potpuno održavanje Acura vozila s nižim tarifama za radnu snagu. $120 do $160 po satu nasuprot $180 u Acura. Iste originalne dijelove, isti certificirani rad, do 30% manje u konačnom trošku. Tko bi trebao kupiti ovaj SUV? Onaj tko želi pravi kožu, kvalitetan interijer, vrlo dobru vožnju, pogon na sva 4 i račune za popravke na razini Honde, ne njemačke premium marke. Ako si došao dovde, već si sve shvatio. Ovih 10 SUV-ova su rudnici zlata, jer tržište još nije probudilo se u stvarnost. I dok se to događa, oni koji znaju kupuju prvi i štede tisuće. Sad se pretplati na kanal ako ti je ovaj video pomogao donijeti bolju odluku, aktiviraj zvonce za više ovakvih sadržaja koji ti štede novac i podijeli ga s onim tko traži rabljeni SUV. Vidimo se u sljedećem videu.